ne mogu konkretno komentirati, osim što mogu reći da je glavni ravnatelj policije jučer nakon saznanja i nakon što je u ravnateljstvu dio tog materijala pokazan, odredio stručni tim koji je danas već na terenu i koji ima zadaću da prije svega utvrdi što se dogodilo, tko je u tome sudjelovao, gdje se dogodilo. Dakle, puno je tu pitanja koje sad jedna pomna analiza treba istražiti. Ukoliko se dogodi, kao što sam kazao, neko prekoračenje ovlasti, ne samo na granici, pa bilo gdje drugdje, hrvatska policija, odnosno ministarstvo, godišnje kazni i do 400 svojih pripadnika upravo zbog tih razloga, mi ćemo nastaviti tako postupati, jer to je jedino ispravno, jer to je u skladu sa zakonom. Je li to i vaša odgovornost ako se pokaže da su ove snimke doista snimke hrvatskog policajaca, osobne? Zašto bi bila moja osobna odgovornost? Mislim, vi možete tu tezu vrtiti na ovaj i na onaj način. Činjenica je da nitko nema nikakvu naredbu da koristi silu osim u onim slučajevima koji su zakonom propisani.